Pozdrav svim gledateljima Slavonsko-brodske televizije i danas imamo priliku u našem studiju ugostiti mladog glazbenika o kojem ćemo još dosta toga čuti. S nama je Jure Brkljača, dobrodošao na Slavonsko-brodsku televiziju. Evo, hvala što ste me ugostili, pozdrav svima. Povod nekako tom dolasku je nova pjesma koja je vani već neko vrijeme, odnosno nekoliko tjedana, Lipa, za koju je snimljen i spot. E, tako je, to je moja, to je zapravo nastavak suradnje s Miroslavom Rucom, koji je eto jedan od naših najvećih autora. S prvom pjesmom smo se zajedno predstavili na postavim Kad nisi tu. I evo sad je nastavak Lipa. I inače sam ja kant autor, imam već svojih pisama napisanih, izdanih, ali evo ovo je jedna nova suradnja. A kako bi opisao ovu pjesmu, jedna romantična, zapravo ljubavna pjesma? Pa da, to je jedna lagana pjesma mediteranskog zvuka, onako opuštajuća. Mislim da je to i čak i ozbiljna pjesma. S obzirom na moje godine, ima taj jedan dosta dobar zvuk i prizvuk, laganica, sentiš. Kako je nastala pjesma? Autor, rekao si, Miroslav Rus, već si surađivao. Mi smo se jednom prilikom vozili u autu, ko što nekad imamo običaj na večer preslušavati neke snimke, i taj dan smo igrom slučaja se vozili kvartom i on mi je pokazao svoju zgradu gdje on odrasta i gdje je napisao neke svoje prve pisme. I taman se pojavila, to jest ne pjesma nego instrumental tada, u autu na ekranu, i meni se jako svidjela ta melodija i oni na licu misle napraviti tekst za mene, i tako je nastalo sve. Snimanje i spot, rekli smo, koji ćemo isto pogledati. Kako je on nastao, gdje je snimao, koga je snimao? Spot je u Rovinju, smo snimali. U spotu je glumica Josipa Eterović, moja prijateljica iz srednje. I to je to, crno-bijeli spot. Nekako smo htjeli dobiti taj art. Hrvoje Banić je snimatelj. I eto, snimali smo te neke malo strastvene scene i art da bude crno-bijeli spot. Jedna lijepa ljubavna pjesma kakav baš dobro dolazi ove zimske dane. Da, da, da. Evo, spomenuo si pjesmu Ne postojim kada nisi tu, koji isto Miroslav Rus autor. Nastup je bio na Dori s tom pjesmom, ali je rekao koji sljedećim mjesecima je pjesma dobivala sve više na popularnosti i doista zaživjela među publikom. Je, mi smo došli na Doru s namjerom da predstavimo pjesmu i to smo uspjeli najbolje moguće napraviti. Zapravo, Ne postojim kada nisi tu je pjesma koja je od svih pjesama s Dore jedina se zadržala i u eteru i dan danas se vrti, i zapravo je dostigla čak i taj uspjeh da je jedna od najvrćenijih pjesama ove godine. A to je nekako cilj, da te pjesme ostanu trajno. Nekako, meni sad u glavi se vrti, ja sam čuo toliko puta ove godine da ne mogu i ne znati. Stvarno se dobro izvrtila pjesma i moram priznati da me digla na jednu stepenicu više što se tiče moje karijere. I pjesmu stvarno ljudi znaju svi, mogu slobodno reći da je nekim dijelom i hit postala. A cilj mi je to i raditi takve pisme koje će se zadržavati, koje neće samo proći, nego pisme koje se mogu pivati i koje će dugo trajati. Sam si rekao da si i kant auto, pišeš svoje pjesme, pjevaš i od Miroslava Rusa. Koja je nekako razlika? Da li se može lakše poistovjetiti sa svojima ili kad je tako dobar tekst, zapravo nije ni sve jedno, može pronaći emociju? Nema tu razlike. Nekad se mogu naći bolje u nekoj pjesmi koju neko za mene napiše. Sve ove se Miroslav Rus i ja se dosta družimo, tako da me on jako dobro i pozna, a on je jako dobar tekstopisac, tako da nekad mi je čak i draže da on napiše, ali sve to ovisi o inspiraciji kako u tom trenutku nas vodi. Može pogoditi senzibilitet pjevača. Točno to, točno to. Evo, malo smo pričali o sada što se događa, ali da se vratimo nekako na početak tvoje karijere. Javno si postao poznat nakon sudjelovanja u show The Voice. Kako je to bilo iskustvo? Kako su bila očekivanja nakon samog završetka? Jesu li se ispunila? Pa da, ja sam s namjerom na Voice došao da se promoviram i da mogu nastaviti nakon toga snimati svoje pjesme, da dođem do nekakvih suradnje i to. I upravo se to i desilo. Tamo mi je mentor bio Toni Cetinski i on me zapravo doveo u Hit Records. I tako je zapravo moja karijera počela se dalje odvijati. Snimao sam svoje pisme i evo dan danas sa Tonijem surađujem. Tako da, to je bila jedna prekretnica, sigurno. Sam Toni kao mentor nije stao samo na šovu, kasnije je uslijedila suradnja, bio ti je mentor i na Dori, bili ste na njegovom koncertu na pozornici. Tako da nije samo ostalo na ona moralna podrška, već stvarna podrška. Ne, Toni je svoje obećanje javno na televiziji izreka i
i točno je to i održao, tako da svaka čast, on je jedan od rijetkih, ako ne jedini, koji pomaže mladima, ne samo meni, nego i drugim mladima. I mislim da je to potrebno svakom mladom, podrška. Međugeneracijska. Da. Nekako sa svojim sljedećim pitanjem ide A strana na HRT-u koji se sudjelovao sa brojnim mladim glazbenicima, ali i sa brojnim poznatim imenima, ne samo pjevačima, već i sviračima i kompozitorima. Jedno veliko iskustvo i jako dobro poznanstvo koje si tamo stekao. Da, A strana je ono, isto jedan, to mi je došlo kao nekakva muzička akademija, no tako bi ja rekao. Puno sam tamo naučio, svirajući i slušajući i svašta nešto što smo proživljavali. To je nevjerojatno iskustvo i tamo sam i ostvario neke suradnje i duete sa nekim poznatima ko što je. Ja sa Ninom Badrić sam piva, sa Petrom Grašom i sa Oliverom sam piva, što mi je ono najveća čast u životu. Tako da stvarno sam imao dobrih priča iza sebe i uspomena na strani. Da, upravo nekako na Olivera i tvoj je sad nekako glazbeni put slijedi to, tu neku dalmatinsku pjesmu, taj neki dalmatinski štih u svojim pjesmama, po tvojim ljubavnim romantičnima, nekako se osjeća i nekako dalje Oliver živi kroz tebe. To je taj moj mediteranski pop, ajmo reći, to je taj prizvuk, zato to tako. I je, naravno, meni Oliver veliki uzor koji svima. Ali eto, ja imam neki svoj stil muzike, nije mi cilj, naravno, Olivera. Naravno, evo, zajedno sa tvojim kolegama iz A strane, nekako se stvorila jedna kritična skupina mladih glazbenika koji sada izdaju svoje pjesme, sve su slušaniji, neka nova pozitivna priča, neki novi val glazbenika krenuo. Ja mislim da se to može, ko što je nekad bio novi val, sad je, ovo ne znam kako se zove, još niko nije dao naziva, osim što nas stalno zovu mladi, mladi, mladi. Da bi ne nekako mogli nazvati mladi vala ili tako nekako. Stvarno je, sve više mladih muzičara se afirmira i mi smo sad svi još u fazi te afirmacije, a ljudi nas sve više prate i radio postoje, nas podržavaju i sve, i sad treba se ta priča do kraja izgrade. Možemo nekako reći da u Dalmaciji je glazba sve prisutna i u tvojoj obitelji, tako si se i počeo da probavati glazbu. Naravno, da, ja sam naslijedio muzički talent od oca i od brata, tako da cijeli život zapravo živim muziku i eto, nastavio sam to, uvijek sam znao što želim i muziku sam ovako slijedio, svoj san i sad je to sve bolje i jače. Alternativa je bila Lige stranaca. Da, zapravo to mi je bilo prvobitno u tom trenutku jer je bilo dostupnije. Tako da htio sam služiti to i međutim, pošto me nisu primili na regrutaciji radi sluha oštećenog, eto, onda sam se nastavio baviti glazbom. Iako moram priznati da mi je glazba uvijek bila prva strast i ljubav, a ovo je bila avantura. Da, onda je uslijedio The Voice i ovo što danas. Da, nekako ste posložili stvari. Da je u pravom trenutku došao taj show. Preselio si se prije par godina i u Zagreb, kako je Dalmatincu živjeti u Zagrebu? Pa ja to nikako da priznam, sam se preselio u Zagreb i kažem po zadatku provodim vrijeme, a moja adresa će uvijek biti Zadar, zato što mi tamo veže sve. Ali eto, imam taj neki ritam, zimi sam u Zagrebu, leti sam dole, tako da to mi je nekako još najbolje. Izbigneš buru. Da, da, eskivaža. Da, radiš na albumu, kada možemo očekivati? Pa evo, s obzirom da imam već koliko, 7 pjesama, još negdje 5 ili 3, ovisi nebitno koliko, ali Rus i ja radimo na tome svaki dan, pripremamo pjesme, imamo već neke pjesme i gotove, sad to treba snimiti. Nekad to ide malo sporije, mi težimo savršenstvu i ne žurimo se. Mislim da je najvažnija kvaliteta i da to bude kako spada. Nije važan broj pjesama, već da se one dobro odnose na drugoj. Nakon nove godine, nadam se da ćemo mi već biti na dobrom tragu i pri završetku. Evo, još možda pitanje, publika dobro prihvaća i pjesme i nastupe, znamo je u komentarima na strani, na tvojim pjesmama. Ističu tvoju interpretaciju koja je, baš ono što kaže, dalmatinski, osjeća se pjesma, osjeća se ono što pjevaš. Da, to mi je drago čuti, da ljudi prepoznaju tu interpretaciju. Mislim da je to jedno od mojih najjačijih aduta u pjevanju, interpreti. Uvijek me to dopadnu neke pjesme koje su teške za pjevati. Ja volim takve pjevati, upravo Rus takve piše, zato je možda to neki spoj nas dvojice. Evo, poslušat ćemo i za kraj razgovora novu pjesmu
Lipa, hvala ti Jure na gostovanju i puno sreće dalje sa... Hvala vama, pozdrav s njima. Lipa moja, lipa, otkako te znam, više nisam sam. Lipa, lipa moja, lipa, otkako te znam. Kad me poljubiš, slovu oboriš, kad te poljubim, tada sve zaboravim, zato ljubi me ti. Lipa, mladost moja slipa, dugo nisam znao što bi za te dao. Zato ljubi me ti. Život prođe, život ne čeka, pa ni ljubav nije do vijeka. Sad ili nikada, vrijeme ne prašta ni nama. Zato ljubi me ti. Život prođe, život ne čeka, pa ni ljubav nije do vijeka. Sad ili nikada, vrijeme ne prašta ni nama. Lipa moja, lipa, otkako te znam.